Namaste iz Divan Yoga studija. Evo danas ću vam pokazati kratki program vježbi za vratnu spondilozu. Prije bilo kojeg programa u biti yoga vježbi, prva stvar, najidealnija stvar je duboki yoga dah, pogotovo za probleme s vratnom kralježnicom, jer ćemo pravilnim dahom napuniti ovu regiju kisikom, poboljšati cirkulaciju, ali pravilnim izdahom ćemo ukloniti sve osjećaj i emocije koje smo godinama gomilali ovdje u vratnom dijelu kralježnice i u ramenima. Najpravilniji dah se u biti sastoji od donjeg i gornjeg dijela. Prvo punite trbuh, onda nastavite puniti gore i izdah poput vala, praznite prsni koš. Trbuh lagano prema kralježnici. Novi udah trbuh. Ako imate problema u ovom sjedu, slobodno uzmite položaj dijamanta. Ovo je idealan položaj za probleme sa kralježnicom. Možete staviti jedan kušin ovdje, bit će vam izuzetno. Ruke stavite u dijana mudru, leđa ravno i duboki dah. I tako odradite par minuta, 2, 3, 5, koliko god imate vrijeme. Sljedeća jednostavna vježba će pojačati cirkulaciju u cijeloj kralježnici, pogotovo vratu. Vidit ćete, vrlo jednostavna vježba. Evo, možete ovako staviti ruke i masirate ovaj vrit palca, cijelog palca, negdje minut. Vrlo jednostavna vježba. Uklonit će blokade iz energetskog, fizičkog sustava. Super je vježba. Nakon što odradite minut do dva ovu vježbu, sljedeća vježba je vježba za vratnu kralježnicu. U sredini napravite udah. Okret izdah. Sredina udah. Okret izdah, udah, izdah, udah, izdah, sredina. Znači ovako možete 10, 20, 30 puta napraviti. Uvijek dišemo na nos, udah na nos, izdah na nos. Nakon ove vježbe ide izuzetna vježba, pogotovo za vratnu kralježnicu. Ovo je početni položaj, vidite, spojite ruke, spojite palče i stavite ih na područje srca. Udahom. Izdahom vratimo u početni položaj. Znači, najčešća greška je ovo, odvajanje šaka. Nema odvajanja. Koliko ruke idu, idu. Znači, ili su tu ili tu, ali bez odvajanja. Udah, izdah. Također, ako je problem ovako sjediti, možete to obaviti isto u dijamantu. Udah, izdah. Udah, izdah. Izuzetna vježba, znači ne samo za vratnu kralježnicu, vidjeli ste, istegnut ćete ove meridijane ovdje na pompat podlaktice energijom. Tako da ako imate simptome da vam mravinjanja, trnice, ovom vježbom ćete to korigirati i ukloniti. Sljedeća vježba izuzetna isto za vrat, ramena, za uklanjanje napetosti i fizičkih i emocionalnih iz ove regije,
iz ove regije iza, gdje se najviše ta kiselina nakuplja, ovo je vježba. Udah, izdah. Nakon 20-30 puta u jednom smjeru možete ponoviti u suprotnom smjeru. Udah, izdah. Udah, izdah. Udah, izdah. I još jedna vježba, izuzetna. Ona je kao stoji na glavi, ima efekte da prokrvi vratnu kralježnicu, da prokrvi cijeli mozak, ali bez da stvara dodatnu napetost na ovim mišićima. Je ležanje na krevetu na ovaj način. Znači, možete leći i pustiti ovaj dio od lopatica da padne dolje, uhvatite se za ruke i pustite glavu da visi i dišite. Dovoljno je 2 minute ove vježbe, previše ne treba, osim za vratnu kralježnicu, vježba je izuzetna i za skidanje viška trbuha. Stoga će vam se sviditi ova vježba, odnovit će vam ova energija u očima, umor, znači 2 minute. Svaku vježbu možete raditi ove prije koje sam naveo 20-30 puta koliko imate vremena, s pažnjom, uvijek je udah, izdah su na nos. Znači, evo kratki program, radite barem mjesec dana.